Djeca koja putuju sama i potpuno nezaštićena, pretežno iz azijskih zemalja, izložena su raznim rizicima za svoj život. Često im je potpuno oduzeto osobno dostojanstvo, ali i pravo na djetinjstvo. Svakodnevica i osjećaj djece bez pratnje ispunjeni su strahom za vlastiti i život svojih obitelji. Nemogućnošću da se zaštite izraze zbog jezičnih barijera u stranim okruženjima na putu, često su bez osnovnog obrazovanja i pismenosti. Da, zaštita djece je vječna tema i vječno će i biti tema i treba biti tema. Kad je riječ o djeci bez pratnje i ulozi Centra za nestalu i zlostavljanu djecu, treba reći da zapravo kako se i dogodila na području Republike Hrvatske ova najveća migrantska kriza u smislu najvećeg vala, tako je Centar po svojoj nekakvoj prirodnoj poziciji i misiji koju od samog osnutka provodi, odlučio pridonijeti na način da se uključi i u neposrednu zaštitu djece bez pratnje. Tako smo od sredine 2016. do sredine 2017. godine provodili u partnerstvu sa organizacijom Save the Children jedan projekt koji se zvao Djeca izbjeglice i migranti u Republici Hrvatskoj, a koji je ciljao na izgradnju kapaciteta u sustavu skrbi o djeci bez pratnje. I tu smo proveli jednu dosta detaljnu procjenu potreba na području Republike Hrvatske, što bi na razumljiviji način značilo da smo napravili analizu sve međunarodne, europske i nacionalne dokumentacije koja se odnosi na djecu u migracijama, kako bi zapravo na jednom mjestu stručnjacima ponudili brzo dostupne informacije, kvalitetne informacije koje su im jako važne u neposrednom radu, da zapravo znaju na koja prava djeca bez pratnje imaju, što je važno poduzeti, u kojim rokovima, jer kad su djeca u pitanju, u bilo kojem području, tako i u području rada s djecom bez pratnje, onda su rokovi, brzina, ekspeditivnost i pravovremenost izuzetno važni. Važno je još puno toga, između ostalog je važno su kompetencije stručnjaka raznih vrsta, tako smo na temelju i te analize dokumentacije i intervjua koje smo provodili i sa predstavnicima Ministarstva socijalne politike, Ministarstva unutarnjih poslova, sa samom djecom bez pratnje i sa samim stručnjacima koji su zaposleni na poslovima rada i zaštite djece bez pratnje, zapravo ekstrahirali ključne točke i potrebe u sustavu. I temeljem toga smo izradili jedan program edukacije i u koji je bilo uključeno oko 130 stručnjaka iz sustava socijalne skrbi, policije, iz udomiteljske zajednice, što nam je posebno drago, drugih nekakvih organizacija civilnog društva i stručnjaka koji rade u domovima socijalne skrbi, u neposrednoj skrbi zapravo o toj djeci bez pratnje. Evo, i još jedan u nizu ishoda tog projekta je zapravo pokazalo se da stručnjaci su u situaciji da moraju zadovoljiti kroz rad različite potrebe djece bez pratnje i istovremeno ne znaju puno o njima, o njihovim životnim pozadinama, ne znaju puno o zemljama u kojima dolaze, iz kakvih uvjeta u tim zemljama djeca dolaze, koje su nekakve kulturalne specifičnosti, jer naravno da i sa vjerskog, i sa rasnog, i sa socijalnog konteksta, aspekta vi zapravo morate nekako biti senzibilizirani i da se tu dogodi jedno uzajamno prihvaćanje i uzajamno razumijevanje i od strane stručnjaka prema djeci, ali i od strane djece na način da djeca što prije shvate prvo u koju zemlju su došli, što ih tu čeka, što ljudi u ovoj zemlji mogu dobiti, koje oblike zaštite, tako da je to dosta kompleksno i u tom smislu smo usmjerili aktualni projekt Život djece bez pratnje u Hrvatskoj
kojemu je zapravo osnovni cilj unapređenje kompetencija stručnjaka u neposrednom radu s djecom bez pratnje, ali i senzibilizacija opće javnosti na sve te razlike, specifičnosti i na činjenicu da je užasno važno da se uvaži da su to djeca, generalno kao i svako drugo dijete na kugli zemaljskoj, samo što se ta djeca razlikuju od ostale djece, prosječne populacije djece, po tome što su to djeca koja su proživjela izuzetno teška iskustva na svojem putovanju, prvo u svom životu, u svojim zemljama podrijetla, a zatim na svom putovanju koje je obilježeno u svakom pojedinom, nema lake priče, nema priče koja je išla glatko. Među brojnom djecom bez pratnje, nažalost, nismo naišli na situaciju da je neko za tjedan ili dva stigao, recimo, iz Afganistana u Hrvatsku. To su putovanja koja traje od par tjedana do preko par mjeseci, bilo je slučajeva i par godina, da ta djeca zapravo lutaju, tumaraju po različitim zemljama i granicama i područjima dok ne dođu na nekakvo područje Europe, Europske unije, što im zapravo cilj. To su djeca, ističe Marušić, koja su izrazito traumatizirana. Sam put je dovoljna trauma. Samo odvajanje od obitelji je dovoljna trauma za neku osobu u razvoju, za dijete. A onda još sve što oni na tom putu susretnu i s čim se suoče, samo stvara nove slojeve traumatiziranosti i iscrpljivanja djece. Suočeni su čak i vrbovanjem od strane trgovaca ljudima. Kojim se simpatično i blagonaklono ponude da ih prevezu od točke A, B, C pa nadalje do Europe i onda ih zapravo iskoriste i zloupotrijebe do raznih seksualnih zlostavljanja, do situacija da su od nekakvih drugih grupa na putu ili čak i policijskih snaga u pojedinim zemljama premlaćivani. Dakle, kad slušate djecu i njihova iskustva, teško da možete neke stvari i na filmu vidjeti. Ipak, od tih svih trauma, rizika, opasnosti, iscrpljivanja, iskorištavanja koje djeca prolaze, vi zapravo shvatite da su to djeca sa strašnom snagom, sa strašnim potencijalima i to je ono što treba vidjeti, da su ta djeca zapravo pozitivno orijentirana prema životu. Oni hoće se domoći nekakvog mirnog, civiliziranog okruženja gdje nema rata, gdje nema takve strahote od krajnje bijede i siromaštva i češće su to muška djeca jer iz takvih kultura dolaze i onda zapravo njihovi roditelji priželjkuju da će se oni negdje zaposliti, skrasiti na zapadu i možda čak i financijski i na drugi način pomoći vlastitoj obitelji. Stoga je važno pridonijeti unapređenju kvalitete života te podizanju javne svijesti o potrebama djece bez pratnje u Hrvatskoj, jer na kraju krajeva to su samo djeca.